Ove godine susret Hrvatske zajednice za vrijeme adventa održan je u petak 9. prosinca na poziv pečuškog biskupa Laszlóa Felföldyja te velečasnog Ladislava Bocsmaja, povjerenika Pečuške biskupije za vjernike Hrvate. Misno slavije u Pečuškoj katedrali u 17 sati predvodio je đakovački osječki pomoćni biskup Ivan Čurić. Evo, kao i svake godine, to je otprilike 20 godina priređujemo naše hrvatske adventske koncerte u sklopu organizacije biskupije Pečuške, što znači da i Njemci i mi isto imamo jedan dan kada nam je biskup obezbijedio da mi možemo naš hrvatski koncert održati. Ove godine imamo goste iz Đakova, pomoćni biskup Antunović je sa nama i imamo pjevački zbor isto iz Đakova, to je crkveni zbor katedrale Đakovačke. Nama je drago što su došli. Svake godine to održavamo, očekujemo naše vjernike ne samo iz Pečuha, nego i iz okolnih naselja. Tako da nadam se da će biti lijepo i uspješno ove godine isto za doček nove godine, rođenja Isusa i dočašća. Hvala. Ja mislim da je važno da mi Hrvati u Pečuškoj biskupiji se skupljamo sad pred Božić u adventu. Ja mislim da ovaj koncert koji ćemo slušati ovdje u katedrali bude nas pripremio za svetu misu, a nadalje bude nas još bolje pripremio za Božić, za Isusovo rođenje. Ja mislim da naši Hrvati ovdje u Pečuškoj biskupiji jako čekaju uvijek da dođu biskupi iz Hrvatske, jer ako oni dođu iz Hrvatske, onda nas ujačaju ne samo u vjeri, nego i u našem jeziku i u našem identitetu. Evo, drago mi je da sam danas u gradu Pečuhu, u sjedištu ove Pečuške biskupije, s kojom našu đakovačko-osječku nadbiskupiju povezuje i povijest koja je isprepletena, jer je jedan dio naše današnje nadbiskupije pripadao u sastav ove biskupije. I sam sam sudjelovao na jednom od hrvatskih dana za zajednicu Hrvata ovdje u Pečuhu u Mađarskoj, tako da vidimo da je puno toga što nas povezuje i poziv da svjedočimo svoju kršćansku vjeru i mentalitet koji se oblikovao ovdje u ovoj ravnici s malo brežuljaka, tako da pripadamo jednom panonskom mentalitetu i u tome se očituju i naši običaji koji su u mnogo čemu slični i suradnja koju nastojimo ostvarivati između naših naroda i mađarskoga i hrvatskoga, a svakako i u krilu naše zajedničke crkve. Na programu su bile adventske i božićne pjesme hrvatskih skladatelja, a svaka izvedba bila je popraćena pjeskom okupljenih. Na kraju koncerta, zajedno s publikom u katedrali, opjevana je pjesma Padaj s neba roso sveta. Zbor je to mješoviti koji broji oko 40-45 pjevača. Ovdje u Pečuh smo došli sa programom adventsko-božićnog karaktera. Otpijat ćemo 10 skladbi, što adventskih, što božićnih, kako bismo na taj način malo pomogli i slušateljima da uđu u to lijepo vrijeme i adventa i Božića. Ovom prigodom u ime katedralnog zbora želim svima čestitati sretan Božić i zaželjeti još ugodne dane adventa do Božića.